se, dakle, u ovu cijelu priču uvuče razum, a ne rat u Bošnji. I ne podgrijavanje tenzije da će ih Rusi napasti sutra. Ne znam, ako ih napadnu, treba se pitati ko je za to odgovoran. Ali ja sam hrvatski predsjednik i ovo što sam rekao zadnjih dana iza toga stoji. To se komentiralo u Kijevu i u Moskvi. I ne dalje. I neće dalje. A hrvatska sramota, predvođena Plenkovićem, korumpiranom vlašću, duboko korumpiranom, iz dana u dan to gledamo, Marijom Banožićem, ministrom državne imovine, onda obrane, to je hrvatski problem, ne upravo.